Cijeni gledatelji, dobar dan i dobrodošli u posljednje izdanje podcasta Sportskih novosti posvećenom Dinamu u Ligi prvaka. Nažalost, posljednje Dinamo se u srijedu navečer oprostio od Europe. Moj gost je gospodin Nenad Bjelica, trener Dinama. Dobar dan, dobrodošli još jednom. Mislim, najpogodnija i najkompetentnija osoba za rekapitulaciju cijele ove evropske sezone. Evo da vas pitam odmah nakon barem dijelom prospavane noći, kako se sada osjećate? Prevladava li kod vas tuga i žal zbog ispadanja ili ipak ponos i zadovoljstvo zbog načina kako ste odigrali? Pa i jedno i drugo. Razočarani jesmo, daleko od toga, ne mogu reći da nismo, tužni smo. Međutim, s druge strane, ponosni kad vidimo kako su sinoć reagirali naši navijači na poraz. Sve poruke, podrške koje dobivamo danas nam pokazuju da smo stvarno odradili dobar posao, da smo igrali na visokom nivou protiv jakih momčadi, protiv momčadi koje su superiornije u odnosu na nas po svemu. I to nas ispunjava ponosom. Možda smo mogli malo više, možda smo mogli malo manje. Ostaje tuga za tom utakmicom sa Šahtjerom kod kuće koju smo imali praktički dobivenu i koja bi nam garantirala barem prezimljavanje kroz Ligu Europe, ali to je nogomet, moramo to prihvatiti tako kako je. To je određena škola i odnosno porazi su uvijek da se iz njih nešto nauči. Bilo je dosta tu i nesreće na kraju cijeloj priči, jer i sami ste jučer rekli imate bolju golu razliku od ovih koji su ispred vas, Atalanta i Šahtara. Neki su u Evropsku ligu prolazili iz 3 ili 4 boda, Dinamo osvojio 5. Što se može, jel? Meni se to dogodilo i sa Austrijom prije 6 godina. Bili smo najbolja četvrta momčad s najviše bodova. Znači s pet bodova kao četvrti nismo prošli. Ove godine nismo najbolji jer mislim da je jedna momčad, samo Zenit ima 7 bodova, ostale su sve slabije od nas četvrte. Ali to moramo prihvatiti i pokušati sljedeće sezone biti jači i bolji. Da se još malo svrnemo na ovu utakmicu sa Cityjem, znamo da su oni jedan drugi svijet, ne samo za Dinamo, nego i za veliku većinu drugih klubova. Ipak činilo se jedno poluvrijeme da bi se čudo moglo dogoditi. No, pa mislim da smo odigrali vrlo kvalitetno prvo poluvrijeme s obzirom na sve probleme koje smo imali u zadnjoj liniji. Da ne govorim da pred samu utakmicu i Ademi i Dilaver nisu bili 100%. Mubanđe prvi put igrao u Ligi prvaka, praktički ta obrana igrala drugi put zajedno nakon Varaždina. Jako dobro smo izgledali prvo poluvrijeme, nismo Cityju praktički ništa dali. S druge strane smo bili dosta opasni u kontrama, polukontrama. Čekali smo na svoju šansu, bili smo strpljivi i malo nas je taj njihov gol sasjekao. Sve je sve onako bilo pod kontrolom i onda dobiješ takav gol u kojem jedan naš igrač ležao na zemlji. Nismo se dobro reorganizirali u obrani u tim trenucima, dobili gol i City je takva ekipa koja najmanju grešku kažnjava i oni su kaznili. I poslije htjeli smo nastaviti na isti način igra drugo poluvrijeme, međutim presjekla su nas ta 2 gola u 4 minute koja su praktički završila utakmicu. Taj prvi gol Citya, je li ima to neko kršenje fair playa? Dosta su različiti komentari od onoga da nema veze do toga da je to sramotan potez. To se dogodilo kako se dogodilo, to treba prihvatiti. Ne vjerujem da je Manchester City neka ekipa koja ne igra fair play. Vjerojatno u toj situaciji nisu vidjeli da naš igrač na zemlji i zabili su gol, tako se dogodilo. Mi smo mogli tu bolje reagirati. Unatoč uvjerljivoj pobjedi Guardiole, dosta biranim riječima govorio Dinamo nakon utakmice. Vidio sam da ste s njim razgovarali nešto nasamo tamo oko presa, pre sobe, barem na fotografijama, ili vama nešto rekao, čestitao na... Pa čestitao na način na kojem smo igrali u Ligi prvaka, na kako smo se pokazali. Sa pravom, mislim da smo bili stvarno, stvarno dobri na nivou tih momčadi i Šahtjora i Atalante. Naravno, ne City, a City je jedna kategorija više, kao što ste vi rekli. Zanimalo ga je kad počinjemo, da li imamo sad pauzu, kad počinjemo ponovo sa prvenstvom. Kratko smo razgovarali i zaželili si uspjeh jedan drugome. Kad ih gledate kako igraju i koliko su moćni, kakav roster igraju, teško je vjerovati da imaju 14 bodova za ostatka za Liverpoolom. Da, kakav je tek Liverpool onda. Da. Ma dobro, oni su imali određenih problema ove sezone sa ozlijeđenim igračima, pogotovo u obrani, a engleska liga je vrlo zahtjevna, svaka utakmica je na nož, teško je dobiti najslabijeg protivnika tamo.
puno više novaca u igri, ne samo kod City-a, nego i ove najslabije momčadi dobivaju po 120 miliona eura. Znači, u stanju su dovesti kvalitetne igrače, potentne igrače i biti konkurentni City-u. Tako da nije im lagano igrati u takvoj ligi. Isto se mora napomenuti da Liverpool stvarno igra sjajno i da je mislim, samo jednu utakmicu ne riješio ili izgubio. Rijetko kad se u takvoj ligi desilo da jedan klub je tako superioran. Ali vjerujem da City nije prestao se nadati tituli i vjerujem da će se i dalje nastaviti boriti za titul. Vjerojatno će Liverpool biti na kraju prvak, ali nije to stil ni Pepa Guardiola niti City da se preda na pola prvenstva. Dobro, da se vratimo malo Dinamu, spomenuli ste to drugo poluvreme. Da li je nekakvi analitičari kažu da je došlo do određenog, da li pada fizičkog ili psihičkog igrača, jer u 11. i 12. mjesecu Dinamo je, čak i u HNL-u neke utakmice, puno bolje igrao prvo nego drugo poluvreme. Je li to slučajnost ili je jednostavno... Pa ne znam, može biti, ne mogu to tvrditi da je tako ili nije. Nas je definitivno presjeklo u tih 8 minuta početnih njihova dva gola. Teško je onda psihički se vraćati utakmicu. Fizički, pa naravno da je zahtjevno igrati protiv ekipe kao što je City. Oni imaju posjed lopte, ti više trčiš, puno se teže braniti, nisko se braniš. Ukoliko trebaš istrčati neku kontu, trebaš istrčati 60-70 metara u šprintu. To je sve jako, jako zahtjevno i može biti da je došlo do određenog i psihičkog pada, a i fizičkog pada, što je razumljivo s obzirom na to da smo mi jučer igrali 32. utakmicu, a City 23. u ovoj sezoni sa kadrom koji oni imaju i koji mi imamo. To su velike razlike, oni nisu imali stres u ljeto utakmica koje su nama značile život, oni su bili već u Ligi prvaka. Tako da, ako je zbog fizičkog ili psihičkog pada, onda je to i opravdano. To sam vas htio pitati, neki prethodnici vaši na klupi Dinama su želi da je vrlo teško, jer klub mora, ti pretkola su zapravo najvažnije Dinamo, da osigura i stabilnost i izlazak u Evropu. I već tada, recimo u srpnju, već momčad mora biti u dobre formi, spremna. Teško je onda takvu razinu forme održavati skroz do prosinca. Da, mi smo to uspjeli prošle sezone, ali i prošle sezone smo, ako se sjećate, u zadnjem ovom ciklusu, prve 4 utakmice smo pobijedili, onda 5. i 6. smo igrali neriješeno i sa Fenerbahčom i sa Anderletom kod kuće. Naravno, bili smo već... Ušta s Anderletom već bila, da. Da, bili smo već prvi u grupi, tako da nije bilo tu više previše emocija, ali naravno da je teško, vi ste u 6. mjesecu takmičenja, igrači nemaju tu... svježinu koju su imali na početku. Moramo to isto reći da su u reprezentativnim pauzama praktički svi naši igrači u reprezentativnim selekcijama. Puno više igrao Bruno Petković ove sezone, puno više igrao Dino Perić. Dino Perić oko 30 utakmica, prošle godine u ovo vrijeme 15-ak, isto tako Bruno Petković preko 30, prošle godine 10-15 u ovo vrijeme. Tako da to sve to svoje nosi i teško se nositi sa tim ne samo fizičkim naporem, nego i psihičkim naporem, stresa, svake utakmice, pripreme, putovanja. Nije to sve lagano, ali mislim da je ekipa bez obzira na to pokazala veliku snagu, veliku moć. Kažem, nakon 3-1, jako teško protiv takvog protivnika koji može igrati 90 minuta, imati loptu u posjedu, bijati ih i pokušati nešto napraviti. Gledali smo da budemo stabilni, da završimo utakmicu, nadajući se da Šahtjor neće izgubiti, ali evo, to se, nažalost, nije dogodilo. Kad govorite o toj velikom broju utakmica, umoru igrača, ozljedama, posljedično i kartonima, naravno, bio je tu prošli jedan gost, gospodin Ilija Lančarević, pa je rekao da sve to super, samo da jednog igrača Dinamo nije trebao prodati, ili bar je trebao dovesti pravu zamjenu, riječ je Šunjiću. Slažete li se? Da on jako nedostaje ove zadnje dvije evropske utakmice. Ma vidite, slažem se da je Ivan Šunjić za nas bio jako bitan igrač prošle sezone i slažem se da je on vjerojatno bio u našem kadru igrač kojeg je zadnjeg trebalo pustiti. Međutim, što gospodin Lončarević ne zna, je to da Dinamo živi od prodaje igrača i da je Dinamo time što je prodao Šunjića, koji je dobio ponudu od Birminghama, jednog prosječnog drugoligaške ekipe, dobio je ponudu puta 6 svojih primanja u odnosu na Dinamo.
Dinamo dobiva odštetu za jednog igrača koji je godinu dana prije toga bio u Lokomotivi, dobija veliku odštetu, na taj način sebi osigurava mir da ne mora prodavati druge igrače, da može ići u kvalifikacije Lige prvaka neopterećeno i mi tu sebi kupujemo određenu mir i stabilnost u klubu. Što se tiče sportskog dijela, on je sigurno bio zadnji igrač kojeg smo trebali prodati, jer na toj poziciji nismo imali alternativu. Mi smo uspjeli kroz Nikolu Moru isprofilirati jednog igrača koji jako dobro igra na toj poziciji. Fali mu još malo iskustva, utakmica, da možda u nekim situacijama još bolje procijeni gdje treba stajati, kako napadati prvu loptu, kako napadati drugu loptu. Međutim, u igri prema napred mi smo puno napredovali sa Nikolom Morom u odnosu na Ivana Šunjića. Ivan Šunjić nam je bio u ovim utakmicama tipa Benfica, Fenerbahče, gdje je on igrao kao šestica ispred obrane, on je tu bio perfektan stvarno, dok u igri prema napred nam je puno bolji Nikola Mora, to moramo priznati. Ali kažem, to su situacije koje vi navijači, novinari ne znate, neke situacije unutar kluba, nekad je klub primora nešto napraviti, nekad dođe igrač, napravi pritisak da želi otići jer jednostavno ima nečega 20, a dobit će negdje nečega 100, 120. Tako da teško je u tim uvjetima onda ucijeniti igrača i reći mu ne, ti moraš. Mislim da je bio obostran interes. I on je htio otići, a i Dinamo je bila potreba i interes da ga pusti. Da se okrenemo malo budućnosti, da li je ovim ispadanjem iz Europe, prema vašim saznanjima, nešto ugrožena financijska stabilnost kluba bitna ili to neće nešto značajnije utjecati? Ne, uopće ne. Mislim da smo ove sezoni Dinamo kroz Ligu prvaka, kroz ulaznice, sponzore, zaradio dosta novaca. Osim toga, mi smo zadržali u našim redovima najvrijednije eksponate tipa Petković, Olmo, Livaković, Oršić, Moro. Znači, to su igrači koji na tržištu imaju veliku cijenu, koji su i sadašnjost, a mogu biti i budućnost Dinama, ali znamo da ukoliko dođu ponude za takve igrače, da jednostavno će biti teško ih zadržati. Iz tog razloga nije ugroženo ni na kakav način stabilnost kluba. Klub je u ovom trenutku stabilniji nego ikad. Znači, ne treba očekivati neki posebno uzbudljiv zimski prijelazni rok? Pa možda da, možda ne. Mi sad nadamo se u proljeće da ćemo imati 20 utakmica. To bi značilo da ćemo doći do finala kupa. Treba proći najprije Rijeku, pa poslije toga Osijek i onda eventualno finalu nekog. Plus 17 utakmica u prvenstvu. Kadar nam je za tih 20 utakmica na neki način prevelik. Imamo jako puno mladih igrača koji su vrlo kvalitetni, koji bi mogli u ovo proljeće dobiti dosta šansi. Gledat ćemo možda malo da smanjimo kadar. Ukoliko dođe do prodaje nekog od naših ovih stožernih igrača, onda ćemo gledati da dovedemo adekvatne zamjene za njih. S obzirom na i kvalitativnu superiornost i bodovnu zalihu, to proljeće u prvenstvu se može sigurno iskoristiti za uigravanje momčadi za novi juriš na Europu. Da, pogotovo ih mladih snaga, vidjeti ko od njih može, na kog se od njih može računati, na koga ne. Isto tako pokušati... Šta je mislite ovako konkretno, koji igrači imaju potencijal u sebi da postanu nositelji igre Dinama na toj evropskoj razini? Pa imamo mi puno mladih igrača, svi ovi koji kucaju na vrata, prve momčadi i Guardioli, i Marin, i Đira koji je dobio dosta već nastupa, i Franjić, i Šutalo, to su sve kvalitetni igrači koji su budućnost Dinama. Možda bi sad u ovom periodu imali više prostora da im damo, da vidimo kako će se razvijati, kako će napredovati. Isto tako imamo Čužu koji je u Istri na posudbi, Moharamija koji je na posudbi u Lokomotivi. Znači, imamo mi Đuraseka koji je u Varaždinu. Ima tu jako još puno potencijala koji može Dinamo pomoći. Možda se odlučimo dati tim dečkima malo više šanse na proljeće i da vidimo na kog se od njih može u budućnosti računati. Majer Ivanušec, korak dva još napred. Pa dobro, zbog ostanka Gojaka, zbog ostanka Olma, Adem je tu, Moro, Majer nije imao toliko prostora, ne samo zbog toga, nego i zbog svojih ozljeda koje su bile također i ove jeseni. Ivanušec
je dobio svoje minute, odigrao neke važne utakmice, odlične utakmice, tako da oni su budućnost Dinama i na njih se apsolutno računa i ukoliko neko od ovih stožernih igrača napusti Dinamo, mi imamo već unutar našeg kadra adekvatne zamjene koje ih mogu nadomjestiti. Što je Dinamo potrebno, recimo, da bi bio možda još konkurentniji u Evropi na toj razini Lige prvaka? Da li je cijela priča samo u novcu? Pa, novac je najvažnije. Mislim, nama sigurno bi trebalo 3-4 igrača na nivou Lige prvaka. I ni u tom slučaju vjerojatno ne bi bili konkurentni klubovima kao što su Manchester City, kad vi znate da oni na početku sezone dobiju samo od televizijskih prava 180 miliona eura, a mi dobijemo 300 tisuća, onda vam je sve jasno. Tamo je jedan Watford dobio 120 miliona eura, pa dobio 8 golova od Manchester City-a i to, ili 6 u prvih 20 i ne znam koliko minuta. Tako da vrlo je teško se nositi sa tim vrhunskim klubovima. Razlike su iz dana u dan, iz godine u godinu sve veće i veće. Vidite, 16 klubova kojih je prošlo u Ligi prvaka su sve klubovi iz Liga petice. Razlike su, nema kluba iz Turske, nema kluba iz Grčke, nema ruskih, ukrajinskih. Nema ni iz Portugala. Nema iz Portugala, nema iz Nizozemske, nema iz Belgije. Znači, jako je teško ovim malim klubovima i onako imam dojam i svima onako okolo, u cijelom paketu mislim da je interes samo da igraju ti veliki između sebe, jer kad igraju... Pa onda rješenje da to se priča nekako, da sad pojavila ta ideja da naprave neku svoju inačicu NBA lige? Oni će to napraviti prije ili kasnije, ja sam to siguran. Šta im mislite? Pa ide sve u tom pravcu. Ide sve u tom pravcu, jer čak mislim da i u ovoj sezoni Lige prvaka možda 2-3 ekipe su malo izgurane, samo zato što su iz Lige petice. Jer je interes, ljepše je igrati u Španjolskoj, Italiji, Njemačkoj na dobrim stadionima. Kad vidite naš stadion kakav je, onda odete u Lisabon pa vidite stadion u Lisabonu. Ili ne znam, u Francuskoj bilo koji stadion ili u Španjolskoj, Italiji bilo koji stadion. Pa ljepše je i sucima, ljepše je i delegatima, ljepše kontrolorima, ljepše je svima njima na tim stadionima, ne dođu na naš stadion pa pokisnu. Da, bilo je dosta primjedbi, pa i iz Dinama, ali i drugih na suđenje. Mislite da je tu bilo nekih pogodnika da prođu ovi bogati, ne bih to pretjerano komentirao. Ali to je danas tako u nogometu, jednostavno veliki diktiraju pravila igre i moramo se prema tome prilagoditi. Dobro, kakve su vaše osobne ambicije? Imate li želje, snage, volje, energije za još jedan pokušaj s Dinamom u Evropi? Dobro, moja ambicija je prvo u subotu pobijediti Lokomotivu, to mi je najvažnije u ovom trenutku. Poslije toga je Rijeku, onda otići dobro se odmoriti. Stvarno, dosta je naporna bila ova jesen, 34 utakmice će na kraju biti. Prošle sezone su to bile, mislim, 33 utakmice. Isto jako puno, kad vi znate da smo mi od 13.7. pod pritiskom pobjeda, osvajanja Superkupa, pa ulazak u Europsku ligu, pa ulazak u Ligu prvaka, pa onda napraviti nešto u Ligi prvaka. Paralelno sa tim nositi se sa pritiskom u HNL-u da ne smije niko biti ispred nas, razvijate igrače, gubite ih u reprezentativnim pauzama jer oni odu za svoje reprezentacije, tamo ne znate, vraćaju se. Tako, dosta je to sve skupa naporno. Još ove godine smo imali dosta onako atipične pripreme, jer zbog U21 prvenstva neki igrači su nam se priključili u jednom terminu, drugi u drugom, treći u trećem, a reprezentativci u četvrtom. I onako sve to smo mi, ja bih rekao, jako dobro iznijeli na našim leđima. I bit će nam potreban odmor, 3 tjedna odmora i poslije toga idemo po duplu titulu. To želimo ostvariti do ljeta i to je moj cilj, ovako malo dugoročniji. Još dugoročniji, pa imam još godinu dana ugovor u Dinamu i moji planovi u ovom trenutku su vezani samo za Dinamo. Hipotetski govoreći, recimo da ovo ljeto će hrvatska reprezentacija trebati novog izbornika, biste li bili zainteresirani za to? Pa imam ugovor sa Dinamom. Imam ugovor sa Dinamom i vidjet ćemo da li će biti interes hrvatske reprezentacije dovesti mene za izbornika. Vidjet ćemo, ako se to hipotetski dogodi, vidjet ćemo, sješćemo pa ćemo vidjeti šta je najbolje za sve.
Dobro, vjerujem da biste već nekoliko puta rekli da vas ne interesiraju ovi nekakvi, recimo, vrhunski klubovi, ali ne ovi manje vrhunski iz Lige Petice. Pa neću ići, neću ići iz Dinama koji igra Ligu prvaka ili igra Europsku ligu, ići u neki 16. klub Talijanske lige ili u neki 14. Bundeslige. To me stvarno ne interesira. Ako da jedno, ako dođe neki top klub, veliki klub, onda ćemo svi sjeti za stol i vidjeti šta je najbolje za mene, za Dinamo, ali ja sam jako sretan u Dinamu, lijepo mi je u Dinamu, jako mi je ugodno raditi s mojim igračima, sa svim ljudima oko mene, s upravom kluba, dobar odnos sa navijačima, tako da stvarno kvaliteta života u Zagrebu je dobra, blizu sam svoje obitelji, što je meni jako važno i sve taj cjelokupan paket je meni vrlo, vrlo prihvatljiv, tako da nemam nikakvih problema sa nastavkom suradnje. Znači, da rezimiramo, vjerujete da Dinamo može biti jednako dobar jak, barem jednako dobar jak i u 2020. koji u godini? Pa vjerujem da će biti, vjerujem da ćemo biti. Nema razloga da ne bude. Imamo kvalitetu, imamo financijsku stabilnost, imamo sada dobru atmosferu, odnosno dobru sinergiju sa navijačima našim. To je vrlo važno za ove uspjehe, igrači to osjećaju, igrači se dižu u takvoj atmosferi, daju i više od onog objektivno što mogu i tako možemo doći do velikih rezultata. Ovo već ove godine što smo postigli je bio lijep rezultat, a mislim da je moguće još više. To više bi bilo? Pa bilo prolaza grupe kroz Ligu prvaka. Mi smo prošle godine prošli Europsku ligu, bili prvi u grupi. Ove godine je bio plan ući u Ligu prvaka, probat proći grupu. Nismo uspjeli. Ušli smo u Ligu prvaka, ali nismo uspjeli proći grupu. Evo, probat sljedeće godine biti drugi ili treći u grupi. To vam srca želimo. Hvala vam na gostovanju, gospodine Bjelica. Puno sreće u daljem radu. Dragi gledatelji, hvala i vama na pozornosti i što ste bili vjerni gledatelji podcasta Sportskih novosti o Dinamu u Ligi prvaka. Srdačan pozdrav. Dinamo!